vas traže da nekako postupi? Da li me je tražio, je i manje bitno, bitno je da nisam postupio po tome. Pa bitno je da vas je tražio. Uvijek imate priča, uvijek vas ljudi na ulici zaustave i pitaju, to mislim da je svima jasno. Međutim, ono što je meritum stvari, na kraju nisam od juče neko ko je na dužnosti, ko vodi određene procese, govorimo gotovo o jednom desetljeću. Pogledajte gdje su moji članovi obitelji bili prije 15 godina, gdje su danas, vidit ćete da su to iste pozicije i na kraju pogledajte gdje su moji direktori pod navodnicima i moji pročelnici. Nema ih u zatvorima, nema ih u DORH-u, nema ih u sudovima, nema ih u nekakvim aferama. Mislim da je tu rukopis vrlo jasan, ono o čemu svjedočimo na kraju 20 i nešto ministara, o čemu dalje imamo priča. To je jasno da je, nažalost, ukopavanje svih nas. Hvala lijepo.